Zdravljam vas u 55 minuta kod Željke Markić. Hvala da pratite moj YouTube kanal. Podsjećam vas da ako želite dobivati obavijesti o razgovorima, da kliknete na pretplati. Nećete ništa morati platiti, ali ćete imati besplatnu obavijest o tome da je objavljeno nešto novo. Hvala i vama koji komentirate video objave. Osobito onima koji to radite sa dobrim prijedlozima, idejama na konstruktivan način. To mi je jako drago. Drago mi je vidjeti da nas gledaju ljudi izvan Hrvatske i e uh, é você é o Pozdravljam uvijek na poseban način. Moj današnji gost je e, komentator, e, čovjek koji je završio e, komparativnu književnost na filozofskom fakultetu, napisao brojne članke, znanstvene radove, e, bavi se kulturom, društvom, književnošću, e, radi isto tako, objavljivo je u Vijencu, a nedavno ga je šira javnost upoznala kao komentatora u petom danu na hrt Matija Štahan. Matija, dobrodošao. Hvala lijepa. I puno ti hvala evo, da si našao vremena kao mladi tata, <laughs> imaš sina i kćeru, dobio od tri godine i godinu I dana. godinu dana, tako je. Pa dobro, vremena se uvijek nađe, ba barem za povremeni javni istup. Pa da, hvala ti. Ovaj. Evo, mi se poznajemo dosta dugo i jako mi je bilo drago nekako pratiti tvoju karijeru i taj angažman društveni, novinarski, medijski, jer mislim da je, da je uvijek važno da ljudi koji imaju što za reći se odluče izložiti u javnosti da ja sam uvijek s dozom nevoljkosti pratio svaki svoj karijerni uspjeh mješavinom raspoloženja zapravo i entuzijazma prema onome što me očekuje i jednom malom dozom suzdržanosti koja vjerojatno proizlazi osim iz moje naravi koja nije baš toliko egzibicionistička i iz svijesti da si čovjek iznošenjem vrijednosti ideja barem ovakvih kakve ja iznosim ili mi iznosimo zatvara mnoga vrata iako naravno uvijek se otvore neka neočekivana vrata predjelima gdje nismo znali da ona uopće postoje da sigurno i dru, mi se u društvu danas suočavamo s time da mediji promoviraju određene e, vrijednosti ili antivrijednosti a da druge neutemeljeno napadaju i slažem se s tobom da na neki način je to, e, te, ja mislim da to traži određenu građansku hrabrost. I, ja živimo u vremenu te digitalizirane, internetizirane kulture vječnog pamćenja svega što se ikad dogodilo u, gotovo u javnosti jer više manje sve je na ovaj ili onaj način ostalo zabilježeno na internetu. Čak sam neki dan se sjetio da je to jako slično noveli Janka Leskovara koja je od, od, kojim je odpočela hrvatska moderna, potkraj 19. stoljeća misao na vječnost gdje je jedan konkretan glavni lik pomahnita iz svijesti ili neke svoje fantazije da njegovi neki grijesi iz prošlosti će ga ostati vječno pratiti kroz čitavu njegovu bezvremensku egzistenciju i nakon smrti i to je zapravo slično ovome u čemu danas živimo. Sve što iznesemo u javnosti, što napišemo, pratit će nas, i ne samo što će nas pratiti, nego će mnogi po tome prekapati i tražiti nešto što bi nas moglo inkriminirati i time nas eliminirati iz, iz javnog života. I mislim da mnogi mladi podsvjesno, neki svjesno, neki podsvjesno to osjećaju i zato i bježe iz javnosti i zapadaju u neke svoje zatvorene, zatvorene, uske interese, ne brinući toliko za opće dobro koliko bi možda bilo, bilo potrebno. Pa, i... Ali s obzirom na ovo što si rekao, dakle, e, e, na ovu stravu dakle od Leskora koji si nam predočio, toga da te progone zaovijek tvoje pogriške, ali e, na neki način ovo što si ti rekao je druga vrsta. E, radi se o tome da će se kod jednih grijesi e, tolerirati i koristiti da. i neće biti važnije. Evo, mi smo sad imali slučaj u Splitu gdje je pjevanje jedne pjesme Ustaške gradonačelnika koji se pozicionira kao nekakva ljevica u stvari Puljaka je objašnjeno da je to simpatično malo si je popio a istovremeno su Zlatka Hasanbegovića prozivali je li sa kapom Hosa s 18 godina ili 19 snimljen u u Splitu i to je bio dokaz da je on ekstremna desnica. Dakle, ta, ta interpretacija onog što mi radimo je problem, a da. ne to da mi stojimo iza onog što radimo cijeli život. Jedno je se progoni isljednički, a drugima se postavljaju mnoga ljubazna pod pitanja kako bi objasnili da. svoje zastranjenje i svoju I poziciju. I onda se to kroz medije nastavlja tumačiti. Oni su imali drugi slučaj dogrado načelnika Ivoševića koji je opravdavao društveno mrežni antisemitizam. Da, da kao jedna, jedan ljevičar je opravdavao holokaust. Ja kad si zamislim da je bilo tko napisao takve rečenice o židovima ili o bilo kom drugom, pa to bi bio, to bi svi hrvatski mediji se na tim zgražali, to bi bio međunarodni incident, osoba koja bi to napravila više nikad s pravom se ne bi mogla predstavljati kao netko ko poštuje druge i ko je dostojan toga da predstavlja građane. Mislim, mnogi akteri javnog života skloni su nezrelo se izražavati bilo u svakodnevnom životu, bilo na društvenim mrežama. Ja to čak i razumijem jer ljudi nisu uvijek previše oprezni. Često im se omaknu i stvari koje ne bi izrekli da su dva put promislili. I čak mi je to prihvatljivo, ali upravo ta dvostruka mjerila, dakle prihvatljivo mi je da netko za strani prepozna svoju zabludu, I kaže, kaže bio i sam pogriješio mlad, nezreo, da. nešto tako. pogriješio sam, ne mislim zapravo tako, žar rasprave i slično, ali dvostruka mjerila su ključna. A mislim da će se dvostruka mjerila s vremenom početi primjenjivati i na one koji sada dobro prolaze da, pa u tome, je tako. jer to je ona o revoluciji koja jede svoju djecu. To danas recimo ako gledamo spolni moral na zapadu, što se danas percipira kao normalno ili poželjno, što se prije pet godina ili prije deset ili prije petnaest godina percipiralo kao normalno i poželjno, ono što je bilo progresivno prije petnaest godina, ne znam, samo recimo isto spolni brakovi, danas je već gotovo konzervativno u, u tim krugovima e, promicanja recimo transrodnosti malodobnih, na primjer. Tak. Ta tako da ima, ima tu jedan element... E, to je ono što je Trotski zvao permanentna revolucija. Dakle, revolucija koja ne staje u jednom trenutku, nego vječno samu sebe proizvodi, reproducira i to je moj dodatak, vječno jede novu svoju djecu. Zato jer nema, upravo zato jer u svojoj biti nema vrijednosti koje imaju za cilj ostvariti da e, ljudi žive u miru, u skladu sami sa sobom, sa, sa svim stvorenjima, a već ostvari stalno si u napadu na nešto. Stalno rušiš nešto, a, e, a u stvari e, proizvod je kaos to prisa. je da taj impuls revolucionarni bježanja od mira zapravo koji onda kao u svim ovisnostima traži sve jače i jače doze Podraže, sve, sve veće i veće ekstreme sve bizarnije i bizarnije nastavke tako da možemo čak tu, tu logiku pojedinca ovisnika primijeniti na našu danas kulturu da. I ono što, samo bih se kratko vratila na ono što si rekao e, o tome, o tom da razumiješ da na društvenim mrežama e, se ljudi zalete krivo iz okay, ali ja bih to, ja se s tim isto slažem i nema ko, kome od nas se to nije dogodilo, da si se morao ispričati i reći, gledaj, nisam to tako mislio. Ok, ali to bih razlikovala od toga da ti izneseš nešto. Dakle, ja ne mogu zamisliti kako čovjek koji ima duboko poštovanje prema stradanju i trpljenju nevinih, kako možeš ti, kako ti može um, skliznuti um, rečenica koja opravdava ubojstva, mučenja, mislim ono da nema, to, to je, radim razliku između toga da se krivo izraziš i da izneseš ono što u stvari misliš, ali znaš da nije korektno, pa onda to kažeš. Dakle, mislim da je to najbolja zaštita od toga da ne kažeš takve stvari i da ih uopće niti ne misliš. To... Da nemaš u glavi takav odnos. Točno i problem je što ti takozvani internetski trolovi Mnogi naivno ili idealistički gledaju, aha, imamo našu političku kastu, to su neki pristojni i umni ljudi, i s druge strane imamo internetske trolove. A ovaj primjer pokazuje da su trolovi naši Tako političari, je. da su naši političari mentalno trolovi, čak i ako nisu to objelodanili pred širokom javnošću. Mnogi od njih, <laughs> vrlo nadprosječan broj, rekao bih je na toj, na toj razini. I s druge strane, uh, istovremeno uh, se... Istovremeno, mediji nemaju onu ulogu koja, kad ju se drže, je korisna, a to je da pomažu ljudima, ako su konstruktivni, da im pomažu da, da budu što, da rastu onome što rade. Dakle, da ti propituješ što rade, ne zato da bi ih oblatio, već zato da bi čovjeku da bi nama kao čitateljima rekao kakav je tko, pokazao nam ga, a s druge strane, da bi onima koji su aktivni u politici da bi ih potaknuo da u konačnici sazrijevaju, da rastu, da se mijenjaju na bolje. Ja? Tako da cijeli taj nedostatak konstruktivnog, kvalitetnog, kritičkog impulsa je štetan za cijelo društvo. To nije samo šteta nekima koje se napada stalno ili prema kojima se ima dvostruke kriterije. Tačno, tačno. Da. Ali ovo mi je bilo jako zanimljivo što si rekao o tom kako revolucija jede svoju, jede svoju djecu. Nažalost, jede i svoju djecu koja nisu dio revolucije. To je problem. Da. Da. E, I ovo što si rekao o transseksualizmu... E, Doista danas i psiholozi, oni koji zagovaraju to kod maloljetnika sve više priznaju da je taj, da je zabrinjavajuće efekti do koje mjere je ta propaganda ideološka o tome da biraš sam svoj spol utječe danas na mlade ljude, na djecu u fazi kad su nesigurni, kad imaju problema, da sve te svoje probleme pripisuju tome da su u stvari drugog spola. Pa ako ćemo od toj spolnoj problematici, istraživanje od prije godinu ili dvije dana koje još uvijek nitko nije osporio, srušilo je mit s početka 90-ih o takozvanom homoseksualnom genu i pokazalo da među igra vrlo brojnih faktora od onih genetskih do onih društvenih i kulturnih utječe na e, spolno samopoimanje pojedinca i u kulturi koja je permisivna i koja promiče e, recimo manjinsko seksualne identitete njih će jednostavno biti više to je, to je zapravo i logično a iz neke naše perspektive možemo se zapitati e, je li to korisno za same te ljude koji upadaju u zamku te kulture i počinju svoje neke druge životne probleme ili one obiteljske ili bilo kakve projicirati u to jednostavno instant rješenje koje im se nudi u tom gotovo totalitarnom danas poimanju poimanju sakralizirane seksualnosti kao svi problemi, to je jedna izopačena verzija freudizma, proizlaze iz seksualnosti i ako se to riješi onda, onda će se sve, sve riješiti, a i statistike istraživanja pokazuju da i oni mladi ljudi koji su bili u depresiji koji su prošli kroz tranzicije u uh, prividne pripadnike drugog spola nisu, nisu time zadovoljni to ne može ispuniti njihove psihološke praznine jer to i nije njihov izvorni izvorni problem stvari se ne mogu tako lako riješiti neki su mudro ukazali na Zapravo gnostičke elemente u svemu tome, drastično odvajanje duha i tijela, kao da smo mi neka duša zarobljena u pogrešnom tijelu, ali recimo u kršćanskoj antropologiji mi smo jedinstvo duha i tijela, to je ono što smo mi i e, jedna od značajnijih, mogao bih to reći, mudrosti i kršćanskog poimanja stvari, ali to nalazimo i u drugim filozofijama i religijama, je pa i u budizmu recimo prihvaćanje stanja stvari kakvo jest ne provođenja revolucije nad samim sobom koja ostavlja neizbrisive tragove i žrtve, samo žrtvovanje vlastitog tijela radi, radi neke uobrazilje našeg duha koji će se u drugom, u drugom tijelu utjeloviti i time biti zadovoljniji. Drugi aspekt toga, a s istim prefiksom je transhumanizam gdje se nastoji čovjeka iz čisto organskoga bića, anorganskim dodacima či, učiniti moćnijim fizički i mentalno sposobnijim i snažnijim i čak prema pojedinim fantastima ovozemaljski besmrtnim. Da, fantastima. <laughs> pa da, ja, ja to vidim kao, to je najzgodnija kovanica mi je Homo Deus Hararijeva koju vidim kao kao ovako pervertiranu verziju boga čovjeka zapravo. A opet svodi se na, na knjigu Postanka gdje je taj prvi grijeh čovjeka da želi biti kao bogovi i imali boljeg simbola za to od homo Deusa danas. Dakle, više nema hjerarhije između čovjeka i boga, to jest boga i čovjeka, nego, se, i n, nego se pojedinac pretvara u jednog malenoga malenog boga. Da. Ali ovo što si rekao o dakle, tom bježanju dakle, da se popularizira se i sada je in kao biti zarobljen u žensko, u svom tijelu, u stvari je muško ili obrnuto. I u stvari je ono što se događa da jedan dio mladih ljudi kad su u bilo kakvoj krizi, tu cijelu krizu umjesto da ju rješavaju, rješenjima koja postoje kroz razgovor, kroz psihoterapiju, kroz lijekove, da jedan cijeli dio lju, mladih ljudi se smatra da će da je rješenje u tome da promijene spol i promijene spol naravno jer ga ne mogu promijeniti da se podvrgnu teškim e, zahvatima operativnim primanju hormona i onda na kraju kad sve to naprave probude se jednako deprimirani ili jednako s jednakim problemima i to je i nitko zato nitko zato od profesionalaca ne snosi odgovornost Koje je tu ustvari ono practice, koja je tu loša, e, loš rad psihologa i liječnika koji u tim slučajevima ustvari su politički korektni a ne brinu se u interesu tog čovjeka mladog koji je pred njima to je i pretvaranje e, djeteta u malenog zapravo idola u malenog diktatora dakle danas se čak i Kod uh, djece koja nisu ni, ni, ni školskog uzrasta pojedini tumači uh, transrodnosti, nastoje pronaći tragove transrodnosti. Dakle, dakle ima se povjerenja u mentalno nezrele osobe. Vrlo je dvojbeno. Moži, mogu li se mentalno zrelima smatrati i tineđeri i adolescenti koji se podvrgavaju takvim bez. bez, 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 bez Privole roditelja je to omogućeno primjerice u, u Kanadi takvim zahvatima. Ali još je naravno apsurdnije što se to događa i sa malenom djecom koja nisu mentalno sposobna spoznati sve implikacije takve odluke i koje se to različitim subliminalnim i podsvjesnim načinima nameće kao nešto što je njihov izbor premda naravno nije njihovi Ali ti kod odraslog, dakle, ovo kad smo govorili o mentalno nezrelima govorimo o fiziološkom razvoju mozga i sazrijevanju djeteta, adolescenta, mladog čovjeka. Dakle, rat fiziološkog općenitova. Dakle, zašto postoje jasni znanstveni pokazatelji kako sazrijeva sposobnost razumijevanja i zato u konačnici postoje ograničenja vezana za odgovornost pred zakonom. Ona su posljedica toga da se razumije da pred zakonom ne može biti odgovor odgovoran za neke stvari one koje uopće ne razumije posljedice svojih postupaka. A sada ovo što ti kažeš, imamo dijete ili adolescenta koji na jedan put razumije i preuzima sam odgovornost za nešto što je svima jasno da on ne može sam razumjeti. Da, nezdravi individualizam gdje se čak i djetetu daje donošenje takvih, takvih vrlo teških odluka i tu se najbolje pokazuje taj nerazmjer između na to su bezbrojni pape ukazivali zadnjih pola stoljeća između razvoja tehnologije i razvoja etike. Jer premda su neke teme o kojima smo mogli raspravljati ranije zakučastije i jednako zapravo teške kao što su, kao što su ove primjerice, recimo homoseksualnost je prirodni fenomen kako ga društveno regulirati, a da se ne ugroze postojeće institucije, a da sami homoseksualci ne budu diskriminirani, diskriminirani na primjer, s jedne strane, ali s druge strane, ako se problematika homoseksualizma učitava u neku vrstu naše sadašnjice u kojoj je tehnološki, medicinski moguće stvarati privid bivanja osobom drugoga spola, problematika se znatno produbljuje i štete koje se time nanose su znatno dublje, trajnije i destruktivnije. I ovo što si rekao ima sve više, ima sve više, iako se o njima šuti u mainstream medijima, sve više ljudi koji su napravili to kako se lijepo naziva tranzicija. Dakle, to mi je fora, uveli su termin. Sad i sami razumiju da promjena spola, znanstveno, nije točno, nije precizno reći ili to nemoguće, jer su sve stanice našeg tijela određenog spola, jel? onda je to tranzicija i sad imaš ljude koji prođu te zahvate strašne, traumatske, uđu e, u to i onda e, se že, i onda kažu čekaj, gledaj, ovo je sve bilo krivo. I, dakle, do moje pitanje, i što sad? Ko je odgovoran za, tko je odgovoran što si ti čovjeka, mladog ili starog, sve jedno, što si ga doveo u situaciju da o tome nije razmišljao na početku. Pa ti kada ide odrastao čovjek na operativni zahvat, liječnik mu je dužan protumačiti sve implikacije tog zahvata. Kako će biti poslije? da li će moći, ne znam, hodati, da li će se njegov život promijeniti, u kojoj mjeri će se. Dakle, ti sad sve te elemente si dužan e, zrelom, punoljetnom čovjeku iznijeti, a ovdje sada sa mladim ljudima, u stvari zbog najčešće političke korektnosti. Čak ne bih rekla ni, ne bih rekla da, da je veliki dio rekla bih, psihologa ili psihijatara ili liječnika da su ideološki zadojeni kao promotori toga. Već bih prije rekla da jednostavno boje se. Reći su strahom, su, boje da, se reći istinu koja je u interesu njihovog. Pacijenta boje se reći. Da ih neko ne bi napadao zbog toga. Naravno, iako uvjeren sam da ima i sve više fahidiotizma kroz indoktrinaciju i u medicinskom polju u među novim naraštajima. Ali zajednički nazivnik svega toga je zapravo kako ćemo poimati ljudsko biće ili ljudsko tijelo kao nešto sa inherentnim dostojanstvom što nemamo pravo narušavati ili kao građu podložnu raznoraznim eksperimentima. I po čemu se to razlikuje od eksperimenata koji je recimo Mengele u Trećem Radim. Rajhu provodio nad, nad ljudima? Pa oni kažu u tome da ovi dobrovoljno pristaju. Evo, dobrovoljno pristaju, da. Da. Nisu u logoru, nisu u logoru, pa, ovaj, pa onda kao oni to pristaju. U stvari da, svaki onaj koji kaže, gle, ovo je bilo krivo, utvrđuje da nije imao punu sliku i punu informaciju. Pri čemu naravno postoji i oni koji ne mogu dati pristanak. Sada da. su zbog znanstvenog tehnološkog napretka aktualni primjerice eksperimenti nad embrijima. I samo ove godine je iz stanice ljudske ruke proizveden takozvani lažni embrij. Ali pitanje je u kojoj mjeri je lažan, u kojoj mjeri nije, jer se razvija vrlo nalik takozvanom pravom. Embriju da bi bio uništen u roku od 14 dana, dakle, ne zna se bili li iz toga nastao život, je li to već sada neka, neka vrsta njene, života, možda čovjeka koji ne može dugo živjeti ili Tako nema je. sve mentalne ili tjelesne sposobnosti kao drugo ljudsko biće. Dakle, kao jedna vrsta prenatalnog groblja iskorišteno i uništeno. Sada se čak Svjetska krovna organizacija za. za matične stanice želi ukinuti taj preporučeni rok od dva tjedna, dakle za eksperimente koji već sam po sebi neću reći za eksperimente nad embrijima. Onda u, u Americi je proizveden embrij koji je u isto vrijeme od ljudskih i majmunskih stanica. Da. Dakle, hibridi između ljudi i životinja i, život. i neke vrste klonova, klonova ljudi od ovoga kroz takozvane lažne embrije s ljudske I onda, ruke. na primjer, kad ovo sad čovjek posloži, onda će ti neko reći, ma ne, to ne može biti tako, kao kad se upozorava na ta kršenja temeljnih prava na život, poštivanja ljudskog života, odzađa. I onda će ti neko reći, ma ne, to ne, a pogledaj što se već događa danas, dan danas, nevjerojatne stvari. I upravo argumenti koji se upotrebljavaju u korist primjerice zakonske dopustivosti pobačaja, u korist eutanazije, u korist uh, tranzicije, seksualne je upravo s oni koje ja zapravo rabim. A to je da ljudsko, ljudsko biće ima dostojanstvo, ali oduzimamo mu dostojanstvo ako ga prenatalno ubijemo. Nadavno. Ako ga ubijemo nekim tobože in, intelektualno znači, da, i da. etički sofisticiranim strojem za samoubojstvo ili, ili ako, ga, ako ga tretiramo kao ovako meso za eksperimente nad, nad čovjekom. Da? Dobro, i gdje je tu gdje je tu Matija onda, gdje izlazi iz ovo? Ovo je ono kod da se čovjek spušta stepenicama u had. Ovo ono kad, kad razgovaramo, mislim, to je doista čovjeka kad to čuje, hvala Bogu, evo i ti imaš djecu, imaš ljude oko sebe, život stvarni, pa onda se čovjek tu nekako ispočetka svaki dan obnovi, gledajući ljepotu ljudskog stvorenja, jel? Ali, ali izbiljam, koji je tu sad put iz ovoga? Da, pa put je uvijek u alternativnim institucijama, pri čemu kao temeljnu alternativnu instituciju vidimo obitelj, ona je isto svojevrsna institucija, sastoji da. se od nekoliko ljudi u njihovom među odnosu, dakle to je kao što imamo galaksiju u kojoj zvijezde i planeti kruže jedni oko drugih, tako i mi kružimo oko drugih članova naše obitelji i nadopunjujemo se i brinemo jedni za druge, svatko na, na svoj način. Na svoj način, način. obitelj je svoja priča. Dakle, od obitelji kao nečega što se neće dati podvrgnuti, a opet često ti, kako ja to zovem, više pokretima s totalitarnim pretenzijama da, danas, absolutno. koji žele preobraziti čovjeka, idu i na, naravno, urušavanje obitelji. Dakle, prvi korak je samo u održavanju obitelji. A drugi korak je u nekim alternativnim institucijama poput onih o kojima je Drejer pisao u Benediktovoj opciji. Dakle, to ne mora biti neki getoizirani, izdvojeni život iz svijeta u malim zajednicama, nego povezivanje s ljudima koji dijele iste vrijednosti kao i mi i koji se neće dati samo tako podvrgnuti novom jednoumlju jer znatno je lakše funkcionirati kada imamo neko društvo istomišljenike dakle čovjek je društveno biće ne može osim rijetkih sa pustinjačkim talentom živjeti, živjeti sam i potrebno je graditi dakle vlastite skupine. Ne, ne moraju one sve biti usmjerene na bit današnje problematike. To ne moraju biti skupine filozofa za bioetičke rasprave ili molitvene skupine. Mogu biti skupine za mali nogomet ili pa za, <laughs> za zborsko pjevanje. Dakle, Naravno, za da život, za, za ljepotu. Za bilo što, da, da. da. Ljepotu. Tako da, s jedne strane, korisno bi bilo političkim putevima nešto promijeniti, ali ja sa ciničnim odmakom moram reći da je to jako teško, iz hrvatske perspektive pogotovo, jer Hrvatska je, nažalost, Maleni otok u svijetu i ako dođe preveliki plimni val izvana, tu se ne može puno promijeniti. I čak i ove zemlje poput Poljske danas koje se nastoje tome oduprijeti. Mađarske, da. Da, u... Slovačke. Da. Pa da, zemalja dakle... Sred... srednje i istočne da, europe postkomunističkih zemalja koji zamaga, imaju iskustvo koje upravo iz tog razloga imaju im, su više na oprezu po, po tim pitanjima i brže prepoznaju totalitarne tendencije dakle čak i one mnogi u njima nisu sigurni da će moći opstati izdvojene iz onoga što se već sada događa na zapadu jer jer to teče osim kroz obrazovanje to, taj preodgoj vrijednosni preodgoj teče i kroz popularnu kulturu i kroz visoku kulturu dakle to je uh, jako teško teško zaustaviti. Dakle, treba se tome suprostaviti na svim tim razinama, alternativnom kulturom, alternativnim obrazovanjem. Da, i ovo što si rekao, u konačnici i političkim nastojanjima, je toga što i ipak... I političkim nastojanjima. Ipak kad gledamo danas Mađarsku, Poljsku, e, Slovačku, ipak e, oni uspjevaju kroz e, stranke koje su politički na vlasti, uspjevaju zaštititi cijele generacije ljudi u svojim državama od toga da ih neko indoktrinira. I naravno da e, nije to kako bi uvijek, uvijek tu ima još što se može napraviti, poboljšati, ali ja bih rekla da je to je uloga Točno, vlasti. I to je uloga političara da ti štitiš. Čak i odgađanje takvih Tako tendencija je korisno absolutno. jer to je ona talmudska mudrost, Tako. ko spasi jednog čovjeka spasio je cijeli dakle, svijet. Tako I ti u, u svom onom što ti napraviš pomaknu si stvari pomaknu stvari prema naprijed. Točno. Ali zanimljivo je ovo kako te zemlje, sad su one povezane više ili u višegradsku skupinu, ali kako države u kojima imaš to iskustvo totalitarnog, kako Brzo prepozna, kako je brzo prepoznato pa je u konačnici i u hrvatskoj taj način u kojem ti stalno zabranjuješ ograničavaš slobode ljudima bilo da se radi o pravu na život bilo da se radi o ovom cijeloj ideologiji lgbt transfer bilo da se radi o, o virusu o koronavirusu kako jedno umlje se nastoji uspostaviti. Na sve moguće načine, kao da Tako živimo je. u totalitarnom nekom režimu. Da, možemo malo i o virusu, da, ali, da. Ali, ali prije toga bih zapravo <laughs> da, ne, rekao za Hrvatsku, zašto Hrvatska nije kao te države? Da. Logično je pitanje. Je. I meni se čini da je tu iz jednog ovako iz jedne obmane koja je postojala u Hrvatskoj, a to je takozvani socijalizam s ljudskim licem, kao sintagma koja je uvijek lebdjela nad onima koji su željeli napraviti čvrsti raskid sa prethodnim sustavom i uspostaviti neke nove vrijednosti uvijek je tu bio, bio neki post skriptom ali kod nas je bilo bolje nego drugdje kod nas je bilo liberalnije bile su veće slobode i sl i čini mi se da moramo proširiti tu sintagmu da moramo reći socijalizam s ljudskim licem i neljudskim nalićem odnosno da su one nebitne prividne slobode doista bile veće uostalom neke su bile iz čiste koristi recimo puštanje ljude preko granice pa to je zato što Naravno. su nisu imali posla ovdje nisu bili zaposleni i zato su društvo rasterećeno time što ih je pustilo recimo u, u da, Njemačku. Da, i motiviralo je određene nacionalne skupine isto tako da se odlazi. Jel' dakle a, točno? to isto. A, a opet dakle to je to ljudsko lice tobožnje, to ali ljudsko naličje vidi se u tome da kad se zadre kraj granica onoga što je dopušteno onda je tu jednako oštar, ako ne i oštriji susret sa onima koji su zastranili s jedne strane više ljudi nego iz drugih zemalja istočnog bloka pripušteno je izvan hrvatske s druge strane jugoslavenska tajna služba ubila je više ljudi izvan, izvan hrvatske izvan jugoslavije nego sve ostale komunističke, komunističke tako. zemlje tako da je, uvijek moramo imati na umu da postoji i to naliče. ali to lice je ona obmana koja je spriječila velik dio naroda u osvješćivanju činjenice da je kod nas bilo podjednako loše kao i kod ovih i kod ovih drugih. U ovim drugim državama De. gdje je bio više ruski, jasniji ruski utjece i što se danas i u politici dakle, vidi, dakle da određene stranke usuđuju se dalje mahati zastavama uh, komunističkim na način na kojem nikom ne bi palo na pamet da maše zastavama nacionalsocijalističkim ili, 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 ne znam, bilo, ustaškim ili bilo kojim drugim. Da. Točno, da. da. Ali isto tako ja bih rekla da se u Hrvatskoj zbog rata zbog rata koji je tražio potpunu mobilizaciju svih i svega u obrani Hrvatske. Mislim, mi smo ipak pet godina bili u nečemu mislim četiri godine onda u, u oslobađanju Hrvatske mirnoj reintegraciji. Dakle, mi smo bili dugo vremena u ključnom razdoblju smo mi bili usredotočeni na, preživ, na preživljavanje i mi smo imali tog vanjskog neprijatelja i zbog toga su mnoge negativnosti prethodnog sustava kod ljudi automatski prenesene na tog dakle. vanjskog neprijatelja odnosno na, na srpskog agresora a druga društva, ova istočno i srednjoeuropska europska, to nisu imala i znala su da se moraju razračunati sa samima sobom, a ne s nekim drugim ko radi invaziju. Da zamislimo da je, recimo, Poljska zemlju. bila e, pet, šest, sedam godina u ratu sa Sovjetskim savezom ili sa Rusijom u vremenu od, ne znam, od 9, do 95. do 97. Jasno je da ne bi ove procese uspjeli. Od, I danas se i Poljska muči sa tim procesima u stvari vezanim za sudstvo. Dakle, to je sad taj jedan gdje ti imaš ljude koji su u totalitarnom režimu, po političkom nalogu optuživali, sudili, e, poučavali na fakultetima gdje se, gdje to de facto cijela ta struktura je ostala u društvu i dalje djeluje u tom smislu. I to je ono što Briselska elita ne razumije da je potpuno drukčiji kontekst za recimo reformu sudstva u zemljama bivšeg dakle. istočnog bloka i kod njih. Ono što dakle. bi bilo u tim zemljama neka vrsta obračuna sa neovisnom granom kao što je sudstvo ovdje je čin izlječenja. Dakle. Nešto je slično i sa ovim sada famoznim klečanjem prije utakmice nogometaša. Dakle, je li isto kleknuti nekoj zemlji, predstavnicima zemlje koja je bila kolonijalna velesila ili zemlji kao što je Hrvatska koja je sama bila bliže položaju kolonije nego, nego kolonijalne vele sile, a austro Austrougarska općenito nije imala svojih kolonija. Dakle, mi nemamo taj kompleks. Tako je. I ne želimo biti politički korektni i ne želimo da se nas koristi za političke obračune u državama koje su same bile uh, oni koji su uh, druge eksploatirali. I danas ih eksploatiraju. I dan danas ih eksploatiraju. E, jedan dio država koje su bile kolonije se danas samo na drugi sofisticiraniji način zlopotrebom e, znanja, tehnologije i novca eksploatira. To, to čak tvrdi i ovaj najlucidniji tip marksizma. Recimo Žižekovski pomalo, on uviđa lažnost tih tobožnih e, rituala iznošenja samokrivnje i vidi da je to samo jedna vrsta privida kako bi stari odnosi moći mogli i dalje postati. Da kako ti ne bi postavio i pitanje ok dobro nije u redu kako ste se odnosili prema crncima kako ste ih eksploatirali kako ste ih otimali dovodili za roblje u redu ali to, to svi razumijemo ali dajte idemo razgovarati o tome kakav odnos imate prema afričkim zemljama tko eksploatira njihove rude tko, tko ih porobljava ekonomski danas i ne dopušta im da se razvi tko drži na vlasti diktatore koji su tamo krvnici, i ovaj. da, tako je, to da. je model. Da. A što se tiče Poljske, još jednu stvar bih napomenuo, baš sam razmišljao o nekim paralelama između Poljske i Hrvatske i naših povijesti i oni i danas, recimo, pokolju Katinskoj šumi percipiraju kao aristocid Poljskog naroda, kao nešto što ih je učinilo obezglavljenima kao, kao društvo. I znači Poljska koja je deset puta brojnija od Hrvatske, u tom pokolju je stradalo oko 20.000 ljudi. I mi imamo svoj aristocit također kolokvijalno vezano uz Blajburg 1945. Tako. godine, kada nisu stradali samo predstavnici Ustaškog režima, dakle, nego građanska Hrvatska. inteligencija, katolički intelektualci i tako dalje i tako dalje. I koji je premda je broj nepoznat mnogostruko višestruko brojniji nego slučaj katinske šume a hrvatska je mnogostruko siromašnija ljudima nego poljska dakle koliko bi iz te poljske perspektive hrvatska bila obezglavljenija od poljske kao jedno, jedan mali narod sa ogromnim pokoljem i masakrom a ako je poljska već sama obezglavljena kao velik narod takvim jednim također dakle, stravičnim njima, činom a dvadeset milijuna ubijeno je oko 20.000 ljudi u Katinskoj šumi, je tako? Da, a, a nas... A, a Hrvata, je bilo Hrvata je bilo tada... 3-4 milijuna četiri možda milijuna, ako a, i one iz a, Bosne i a, Hercegovine. Po ovim izračunima koje, koje su radili demografi, ispada da je ta brojka oko, dolazi do 300.000. Prema tome, kad gledamo Blajburg, križne putovi pokolje koji su se sustavno vršili nad... nad I onda ti neko ka, nad građanskom intelektualnom opcijom, nad obrtnicima, na poljoprivrednicima koji su bili uspješni, imali svoje... To je također ovaj aspekt neljudskog naličja. Lako da. je pokazati ljudsko lice nakon takvog čišćenja na, na samom je. početku postojanja jedne države. Tako je, nakon tolikih tak, ubojstava. Nakon takvog obračuna sveobuhvatnog. Tako je. I to je, te, e, i to je dio koji e, i dan, danas je nevjerojatno da u Hrvatskoj državi mi ne možemo o tome govoriti na ovaj način na koji e, se s jas, jasnoćom govori u Poljskoj, gdje te stalno u Hrvatskoj netko ušutkava po tom pitanju, ja? da. da ne možeš reći pa da, to je bio e, a, ti da... revolucionarni nositelji moći zbog te činjenice s s sveopćeg obračuna sa, sa, sa svim prethodnim strujanjima, dakle pluralnim da. a ne pluralnim, a, pluralnim pa da. koji su postojali prije toga su čvršće ukotvljeni u pozicije moći i danas i zbog toga je u Hrvatskoj to onemogućenije i da zatvorimo krug zbog toga je danas u Hrvatskoj nezamislivo da imamo onakvu političku elitu kakvu ipak su uspjele kultivirati primjerice poljska i, i druge dobro i, za i sada, sada je nezamislivo za sada, u ovom trenutku, za, u ovom trenutku da, da, je nezamislivo tako, da. da ali to je isto proces ja moram reći ono kad čujem ljude e, kako e, kad čujem ljude da govore ono naši ljudi ne znaju ovo ne mogu prepoznat kritiziraju ja upravo vidim suprotno ja nekako vidim da gdje god se otvori prostor da se ljudima dade prilika da vide istinu da ju nauče da im se otvori kanal da djeluju da se tu mene uvijek tako predivno iznenade Hrvati. Dakle, to je, treba u, ulagati <laughs> u ljude. Da. Treba, da. I čak prestati isključivo negativno gledati. Pa ta, ta. ja ne, nerijetko zapadnem u pesimistična razmatranja, ali postoji druga strana. Pa ta, da, postoji ta druga strana koja je svjetla koja je iznena, i koja iznenađujuće svjetla u stvari kada će ovaj gleda i treba tu taj dio ja, jačati. Ti si bio rekao, razgovarali smo malo i o virusu, o ovoj da. cijeloj Priči, evo daj malo, reci mi što, kako ti to vidiš? Pa dobro, sad je aktualna hipoteza da. o tome da je on doista, sad je sintagma pobjegao iz da. laboratorija, dakle ne pušten iz laboratorija ili uzgojen u laboratoriju, nego pobjegao, otprilike kao što bjegunci bježe iz Alcatraza, dakle izbjegavaju straže i one reflektoreve, tako je virus nekako se pritajio pobjegao, i da, da. pobjegao. Dakle, kao prvo, fascinantno je kako u tom nekom medijski nametnutom jednoumlju danas nije dopušteno spekulirati o različitim mogućnostima imamo bespresedansku situaciju u zadnjih godinu i pol dana u svijetu neviđenu zadnje stoljeće i, i svejedno se jedna takozvani službena misao ne smije propitivati dakle vrlo puritanistički model percipiranja stvarnosti a sve ovo drugo se svrstava pod zajednički nazivnik teorija zavjere da. što je meni beskrajno zanimljivo kao koncept jer ih ja vidim kao jednu vrstu pučke mudrosti koja često pogađa bit ali pretjeruje u pojedinostima i u detaljima i sada je odjednom postalo legitimno raspravljati i o teoriji o dakle nečemu što je zapravo i logično a to je virus uzgojenom u loše održavanom kineskom laboratoriju i kad razmišljamo o tome a sad opet moram se upustiti u spekulativnost i time se otvoriti e, mogućnostima napada da iznosim teorije Teori za, vjeru, da. Dobro, izložit ćemo a, se ali, tome, ali, ćemo Mislim, pitanje je tko je imao korist u ovih zadnjih godinu i pol dana, tko je imao korist od korone. I dva su mi najjasnija odgovora. Prvo, Kina je imala korist ogromnu ekonomsku, oni su jedini koji nisu ekonomski devastirani nakon što je virus poharao svijet. Odnosno, virus i mjere protiv njega zajedničkim su snagama poharali svijet. Dakle, s jedne strane teorija bi mogla biti da je to jedna vrsta biološkog rata koji je u kineskom interesu. S druge strane, također visoko multinacionalne korporacije ili marksistički rečeno krupni kapital također su imali koristi jer mjere protiv, protiv pandemije su onemogućile brojne male i srednje poduzetnike i devastirale ih i tu srednju klasu dodatno opteretile razno raznim rizicima i nametnula im propast, ali su doživjeli recimo Amazon, Netflix i slični neviđene, neviđen rast. I ako nam je jasno da, dakle, krupni kapital svojim tajnim kracima upravlja svjetskom politikom, oni su također netko tko je imao korist od, od svega što se dogodilo u zadnjih godinu i pol dana. i, i sad, uh, bilo da je, Kina to sama pokrenula, bilo da se to slučajno se dogodilo, zapravo je rezultat isti. I e, vidimo, dakle postali smo hipersenzibilno društvo e, straha za vlastito zdravlje. Dakle, prvo smo u dobu dekadencije koje je prethodilo virusu potpuno zanemarili uopće samo staranje je bilo odiozno, a pogotovo smrt. I, i, i sada odjednom se smo se suočili sa, sa, sa mogućnošću smrtnosti, ali kroz nešto što je, što nije virus koji je doista opasan kao srednjovjekovne crne smrti odnosno, odnosno kuga. I reakcija je po mom sudu pretjerana, nije proporcionalna stvarnoj stvarnoj opasnosti kao što nije proporcionalan zahtjev svi se cijepite svi se cijepite tako, postoje društvene cijep, skupine pa da, koje, koje ne... nisu ugrožene i društvo bi moglo normalno funkcionirati samo da se cijepe oni koji su stariji od 70 godina ili ili nositelji da. tih kroničnih bolesti A oni istad, se sad počinju insistirati na djeci da se cijepe. i na djeci da, se cijepe, cijepe. da, da, da. i to novim cjepivima nikad nisu Ko, koje tako rekordnom nisu, ta, roku donesena koja tako koja su napravljena uh, u puno kraćem roku ne znamo kako će imati sve posljedice i sad bi mi trebali još cijepiti u sve ostale i djecu. Kako je nevjerojatno kako nema kraja. I nema kraja u zahtjevima. Točno, i promiču se granice i čini mi se da je ovo izvanredno stanje dobro igralište za eksperimente razno raznih političkih, ali izvan političkih središta moći da vide dokle se može ići sa konstrukcijom novoga društva i sa nametanjem razno raznih oblika kontro kontrole. Da. I to je opet po uzoru donekle na kinesko društvo, jer oni su oni su digitalna diktatura u kojoj svatko ima svoje takozvane bodove prema kojima mu se omogućuju, omogućuju mu se i od fizičkog kretanja do, do društvenog prosperiteta i, i, i slično. I čini mi se da bilo iz pretjerane hipersenzibilnosti, da zapadamo u ono što je Velimir Šonje nazvao diktatura blagostanja, dakle, od sveopće uvjerenosti u krhkost ljudskih bića i potrebu za zaštitom, danas državni aparat iz silne ljubavi da. prema nama počne počne gušiti da. dakle zagrljaj koji je toliko ispunjen ljubavlju i brigom za nas da, na, da ostajemo bez zraka to je bolja opcija zapravo iako se u osnovi svodi na isto na što se svodi i gora opcija a to je da se i zapadna društva žele preobraziti u društva kontrole dakle u društva gdje nestaje naša privatnost kontrolirali smo gdje se krećemo smijemo li ići ne smijemo li ići gdje smo bili Hoćemo li pristupati, ne znam, ulaziti u restorane ili napuštati, napuštati državu. Dakle, s jedne strane kontrola, s druge strane dodatna tehnologizacija naših života koja umrtljuje, dakle, paralizira čovjeka i, i stvara mu privid virtualnog nekakvog života koji nije pandan stvarnome, koji može biti nadopuna u najboljem slučaju, ali ne može biti zamjena za njega. Može biti sluga, dakle, ali ne može biti gospodar života čovjeka. Gubitak dakle. privatnosti, gubitak... Gubi, zapravo sve se svodi na gubitak slobode. Da. Ili čak prijenos moći na nekakva naddržavna međunarodna tijela. Dakle, dakle daljna tehnologizacija, gubitak privatnosti, prijenos moći na naddržavna tijela, zajednički nazivnik, opet gubitak, gubitak slobode. Ali u principu ovom svemu postoji jedan dosta snažan otpor svugdje. Uh, u, u, ovom dijelu svijeta koji mi vidimo. Ljudi se odupiru tome. Uh, unatoč ovom što su stalno zabranjivali razgovor uh, znanstvenicima da postavljaju pitanja ne samo običnim ljudima, već i stručnjacima za područja o kojima se raspravlja, koje su stalno, uh, mi smo imali na uh, našem portalu Narod Her, mi smo imali, faktograf nam je uh, onemogućavao da na Facebooku dijelimo članke gdje su znanstvenici iznosili svoje stavove, dakle svoja mišljenja o pandemiji. Dakle, to, to, ja do sad to nisam ipak vidjela, da ti netko pokušava zabraniti čovjeku koji je stručnjak za određeno područje da iznese suprotno, u struci utemeljeno mišljenje. Tu dolazimo do problematike medijskog jednoumlja i, i ono je više struko štetno, jer primjerice... E, koji su prostori slobode u kojima će se moći iznositi alternativni pogledi ako ne u medijima, ako oni nisu pluralni nego zatvoreni u sami sebe i u službenu istinu. To su društvene mreže. Naravno, društvene mreže i neki manji portali su uh, kaos svega i svačega i tamo je onda teško razlučiti ispravnu informaciju od paranoične zablude i često i um, neke misli i ideje koje u srži mogu biti točne su iznesene na način neznalački, koji nije, tako nepismeno je, agresivno tako ili kombinacija lucidnosti i, i nekakve paranoje. Tako da onda je teško u tome u tome lučiti lučiti. Tako je i onda u stvari ono što se događa je da se onda uh, sve prvo da se uh, otežava ljudima da dobiju točne informacije, što je točno onome što netko govori što nije točno. A opet s druge strane imamo isto tako mainstream, one koji isto tako muljaju. Isto ima, je, govore samo ono što žele reći. Pa, ne govore istinu puno. Tako da, da, da se zamućuje cijeli prostor. Mislim, načelo teorije zavire konstitutivno općenito za ljudsko poimanje stvarnosti. Dakle, svi ovi takozvani teoretičari zavjere vide da se svjetska elita urotila protiv, ne znam, običnog čovjeka i čovječanstva i izmislila bolest, pojednostavljeno rečeno. Ja. U redu, ali službeni mediji također vide teoriju zavjere u kojoj su se zli teoretičari zavjere urotili protiv. opet protiv ja. čovječanstva i nameću im svoje zle ideje kako bi ih iskoristili, a, a dobri mediji, dobra visoka da. politika i, i dobra Dobre high-tech kompanije, do, dobra svi farmaceutska, farmaceutska industrija, svi, oni su svi nam žele dobro. Svi da, žele dobro da. I, i ali su se pojavili ovi izli teoretičari zavire da, s druge strane. Da, da. Dakle, dakle, svi... Jedni i drugi operiraju tako da u neku društvenu skupinu projiciraju neprijatelja. Uostalom, to je i točno. To nije samo po sebi ni, ni, ni pogrešno. Tako da to je problematika medija. Slično imamo sad po pitanju lokalnih izbora u u, u Zagrebu sada je teza kroz medije nikada nije viđena takva kampanja dezinformacija kao sada u drugom krugu lokalnih izbora u Zagrebu kada je domovinski pokret iznosio dakle, podatke iznosio, o, da. o možemo. I, I opet se sve svodi i, i kao to je Trump. Dakle, sad je znak jednakosti između Trumpa i Škore kao tako je Trump dobio izbore, ali na sreću je u Zagrebu pobjedio Tomislav Tomašević. Ali nisu primijetili da je to uvijek nuspojava činjenice da u medijima vlada potpuno jednoumlje u percipiranju tih kandidata. Dakle, ako ne postoji u medijima neki pluralizam, barem do određene razine gdje će se racionalno sagledavati obje opcije, u slučaju Amerike, dakle Hillary Clinton i Trump, svi su bili protutrampovski orijentirani. Tako, svi su nam tumačili da je Hillary rješenje za Ameriku, najbolje moguće. Tako, tako i ovdje gdje je iz Tomislava Tomaševića stvoren jedan živi svetac, da koji u slobodno vrijeme pomaže ljudima, one moćalima na ulici. Da. Mislim to je lijepo od njega što Ma je pomogao. Ali, ali medijski Ma tretman. Naram. Te činjenice je kao je, s, oni je sjeverno korejskog tipa. tipa. I dakle da. ta prljava kampanja je uvijek nuspojava činjenice da ne postoji sloboda u srednjostrujaškim medijima i da se tamo ne mogu iznijeti sve strane. Dakle, tko ne dopusti pluralizam u službenim medijima dobit će prljave kampanje to je nužna, nužna posljedica na društvenim mrežama gdje vlada sva ona problematika o kojoj sam govorio i za virus dakle mješavi na lucidnosti i paranoje točne informacije i neke apokaliptične slutnje i, i, i slično sve je zapleteno u, ujedno, u i, ujedno, tako, da. Tako. ja se slažem da e, ovo što sam rekao ali istovremeno e, imamo i problem da se prljavom kampanjom proglašava objavljivanje podataka točnih, utemeljenih, dokumentiranih o e, određenim e, ljudima koji su mediji uzeli u zaštitu. Naravno. Jer ako, do, ako je gospodin Tomašević stavio u svoju imovinsku karticu da je kupio, e, da, ima, da vozi Volvo, okay, onda je za mene to iznenađenje s obzirom na to da mi ga mediju prikazuju uvijek na biciklu, uvijek mi ga prikazuju kao nekakvog otkačenog mladog dečka koji želi samo dobro Zagreb od 16. godine, čovjek kad je došao do prvih novaca ili do drugih ili do trećih novaca, Vozi Volvo. Re... Ja nemam nikakav problem s tim da netko vozi Volvo. To je super auto. Ali imam problem da mi laj, stalno, da ga slikaš sa biciklom, a da on skriva u garaži Volvo. A je li kupio svoj stan u gotovini? ili nije kupio stanu. Pa to je tema o kojoj trebamo razgovarati. Isti, Mislim, zašto ne bi... To je bitno pitanje. Isti obrazac je primjenjiv primjerice i na teoretičare lezbijskog sindikalizma. Dakle, da. mediji su podvrgnuli to ismijavanju kao riječ je o besmislenoj sintagmi. Čak i ti analitičari, to bože neovisni, da, recimo, da. i Dražen Lalić je ismijavao taj lezbijski sindikalizam. Koji si pokazao potpuno a ne neovisnim. I, i, i Ante, ante Tomiž ja isto ismijavao, ali riječ je o, dakle... To pokazuje čak i njihovo nepoznavanje opcije za koju navijaju u da. stvari, jer, jer to je dakle doslovce ono čime se bavila jedna konkretna osoba u svojem znanstvenom životu iz platforme Možemo, doslovce se može svesti na, na sintagmu lezbijski sindikalizam. se si e, Jelena Miloš, ako se, A da, ako, se, mhm. ako se ne varam. I e, Dakle, oni zapravo zapadaju u taj paradoks da su kao ona nevina dječica koja viču da je car gol jer oni ne shvaćaju da ismijavajući lezbijski sindikalizam zapravo neizravno ismijavaju možemo, možemo i ono tako čime je. se oni doista i bave tako je. dakle demon, demonstriraju i vlastito neznanje i time zapravo potkopavaju ono što im i je cilja, to je favorizirati tu konkretnu političku opciju. Ali s druge strane ovo što je ispalo sa gospodinom Lalićem, dakle pokazalo se da je on bio na izborima, da je bio član stranke, da je sjedio u studiju kao neovisna osoba i kao neovisan komentira da je njegovak čer zaposlena uh, u udruzi uh, u kojoj koju je vodila Sandra Benčić. Dakle, ti sad imaš sve te elemente gdje ti neko tko je neovisan govori o našem Tomaševiću. I onda se to Kaže da je, to, da je to napad na njega. Ne, to nije napad. To je legitimno otvaranje problema. A pritom bih rekla da smo mi imali uh, u izborima, dakle u, u nekoliko dana oko izbora, tri komentatora na tri nacionalne televizije, koji su svi tro, sva trojica povezani sa možemo, a sjedili su u studiju kao, kao neovisni. Gospodin Berto Šalaj koji je u odboru Gonga, koji je dio platforme na ovaj ili na onaj način službeni ili Imali smo dakle gospodina Lalića i u jednom od studija uh, smo imali um, smo imali još nekoga koji je bio povezan na, na možemo. Pa, čak i znači faktografije Gong je slu osnivač faktografa je. u Gongu i radio Tomislav Tomašević. Iz Gonga proizlazi dio, dio kadra za grupaciju Možemo i još pritom imaju iste financijere koji... I, I naravno faktograf piše relativno afirmativno, o, relativno, o, piše ovaj, afirmativno o grupaciji njima, Možemo. Da. A nakon što se suočuje s nekoliko kritika i od političkih figura Tako. i od ovaj, iz jutarnjeg lista i od niže potpisanog na, na jednom je. portalu uh, je dan, dva poslije je objavljen članak koji, koji kao ali malo, malo, brani, brani Miroslava škoro od optužbi da je iza njega ruski, da, ruski kapital. Pa. Da. da, ali e, cijela dakle ne otvaranje svih ovih pitanja, zašto se to ne bi otvaralo? Pa to je potno legitimno i, otvarati, potrebno otvarati. I što se tiče medija, ja čak e, treba srušiti taj mito o neovisnosti da. različitih analitičara, treba uvesti pluralizam Slažim analitičara jer svi Slažim su donekle se. o nečemu ako nisu ovisni financijski o nekome. ja sam ovisan o svojem vrijednosnom sustavu, Kako o tome je? što vidim da je najbolje za društvo i o tome u što vjerujem i u svojoj ideologiji i vidim veće ili manje opredmećenje svega toga u ovome ili onome kandidatu i to je više manje svakome, svakome jasno. Ali onda je potrebno staviti nasuprot Draženu Laliću, recimo Ivicu Šolu ili nekoga Tako tko će je. stvoriti kontrapunkt tome što je u, u jednome ja kandidatu. Ja se potpuno s tom slažem. Dakle, ja nemam nikav problem da imamo u jednom studiju gospodina Jokića koje vez, navija za možemo i nudi im se sada da im ovaj, nešto radi po Zagrebu, po školama. E, imamo gospodina Lalića koji je za njih iz ovih razloga i imamo gospodina Bertu Šale i oni sjede i kažu mi smo za možemo. A da to u u istom tom studiju sjedi netko ko kaže ja smatram da je HDZ najbolje rješenje, netko ko sjedi kaže ja smatram da je domovinski pokret. I onda je to čista situacija. I onda oni kao analitičari polemiziraju na isti način na koji političari polemiziraju. I to tako je. I to je onda pluralno društvo. A ne da ti glumiš, uh, ti meni sjediš u studiju kao neovisni, a u stvari cijelo vrijeme navijaš za nekoga Ili, i svi su, i još trojica su s tobom tako neovisni Ili, na sličan način. macan danju da, savjetu da, političke danju opcije savjetu za novac, poli... a noću se ukazuje na televizijama i mislim da ne griješim dušu, ne znam je li u ovoj kampanji savjetovao, ali inače... Ja sam čula da je, da je, inače da je radio za HDZ, je... ali ne znam da li je to istina, da nemam dokaze za to, ali je to taj modus operandi, njegov, vidimo zadnjih ne znam koliko godina, od čega čovjek živi, pa ne od televizijskih dobro, nastupa. ako je radio za HDZ, onda to ruši tezu premijera Plenkovića da nije bilo pluralizma u studiju RTL-a kada ali su dobro, bili Macan dobro, pitanje je kako i, je funkcionirao. Da, jasno. Dobro, ne znam da li je radio sada za HDZ, uh, ali u svakom slučaju je činjenica da on na jednaki način, funkcionira, da radi, da prikriva za koga radi u stvari. To je, to je bit toga. Pa ja mislim da tu treba biti, ili se treba potpuno izuzeti, ili treba da. svima dati opciju. Ili ako je on uh, naš suvremeni ekvivalent uh, doktora Džekila i gospodina Hajda, onda razumijem da nju je jedna osoba, noću je neka druga osoba, ali onda ako ima psihijatrijski certifikat o tom stanju možda bi to trebao predočiti javnosti i tako nastupati A ako na nema onda, treba, onda ako nema onda treba nam reći za koga trenutno radi i zašto govori ovo što govori tako da, je. za koga radi i zašto glasati baš za njega da. Da. pa da ali ovo što govorimo u stvari samo pokazuje kolika je potreba upravo za iznošenjem činjenice. I mislim da činjenice koje je domovinski pokret iznosio u drugom dijelu kampanje o tome kako se financirao e, Tomašević, kako su se financirali te udruge, kojim milijunima i milijunima su oni sebe financirali, da je to sigurno traži nastavak. To traži sad dalje proučavanje onoga e, e, da se dalje vidi što se tu događalo. Da li je doista toliki novac se e, slijevao u udruge koje su i kako su ga oni koristili udruge iz kojih je proizišla grupacija tako možemo da za, za moj ukus je čak bilo premalo usko ideoloških pitanja u tom drugom krugu iako su svi govorili da je previše ideologije ne, u svemu tome tako. jer osim samog novca dobro da. to su udruge one troše novac rade to što rade imaju, ali... povlašteni, imaju povlašteni, to je druga stvar isto koja je važna da li je netko da li smo svi mi jednaki pred u natjecanju ili su neki povlašteni. Ali to je bitna stvar. Točno. Ili, po kojem ključu su povlašteni? recimo kako je moguće da je u 20 godina HDZ ove dominacije dopušten prodor stranoga kapitala u područje neovisnih, nevladinih udruga civilnog društva koje je potpuno jednoumno, premda su se bavili s tisuću različitih tema, nastupalo oko, oko općenito društvenih zbivanja i sada se okrunilo i utjelovilo u, u grupaciji možemo. Pa da ali na neki način, to je ono što smo mi e, od kad smo se počeli, od kad sam se ja počela angažirati u udrugovima obitelji u društvu, to je ono što smo mi vidjeli da e, kada je na vlasti SDP, kada je bio na vlasti Milanović, on aktivno daje novac tim udrugama, prostor medijskih podupire i zato je oni dijele iste poglede na, na, na svijet, dakle oni se međusobno nadopunjuju kao parapolitičke i političke organizacije, a onda kad dođe HDZ na vlast, on isto nastavlja davati novac tim istima ili dopušta da on ulazi iz inozemstva kako ga oni ili ne bi napadali, ili zato, u slučaju gospodina Plenkovića, koji i dijeli s njima neke od njihovih stavova. Da, dakle, riječ je ili o golom interesu, koji je ciničan za kontekst Tako hrvatske je. politike, ako imaš moć u svojim rukama i ne osiguraš pluralizam u, u području Tako nevladinih udruga. Jer ja sam čuo prigovore svojoj tezi o, o HDZ-u kao krivcu za infiltraciju svih tih, uh -huh. svih tih stranih um, krakova, istih centara moći u hrvatsko civilno društvo, da postoji i konzervativna civilna scena. Ona postoji, ali je samonikla. Ona tako nije je. nastala zahvaljujući nekim stranačkim pogurancima. Ona je unatoč. Ona, je, ona nego, postoji unatoč. unatoč tome. Upravo, upravo, upravo je glavni neprijatelj Andreja Plenkovića jest konzervativna nevladina scena, radi toga što je neovisna od politike i neovisna od financijskih ucijena. Da. Evo, ali kao što je Edip ubio svog oca, sada se nešto slično možda događa da. i SDP-u, nakon što je pripomogao hraniti možemo sredstvima iz državnog proračuna, Sada im se pojavila eto Tako prijetnja da. na toj ljevici. A nenadano pojavila im se prijetnja i na centru, jer HDZ je otišao u smjeru centra. Odnosno ljevog, ja bih rekao. Za, za, se, za sebe lijevo, ali da. recimo da, da. Može, može uzeti dio SDP-ovih birača s centra, možemo uzimati dio SDP-ovih birača s ljevice i oni su u škripcu između HDZ-a i, i možemo. Tako je. Ne, ne, nezavidna situacija. Da, pa, dobro, e, kad bi tu bilo slobode medija, kad bi tu bila sloboda medija, onda bi ja sa velikim zanimanjem pratila razvoj događaja. Problem je što se kroz kontrolu medija u stvari stalno upravlja tim procesima, stalno se ušminkava jedne, a iskriva tko su oni, a napada, širi laži i lažno etiketira druge i u tom mi je to nije onda zadovoljstvo, ali inače ovo još slažem se s tom da je ta scena sad zanimljiva. Tu je svjetla strana, pokudio sam ranije tehnologizaciju našeg života, ali tu je, tu je svjetla strana interneta jer je došlo do pluralizma u medijskom životu, barem donekle, ne u potpunosti naravno, ali pojavili su se alternativni portali koji mogu donekle predstaviti drugi pogled na stvari u odnosu na na srednju struju. Tako i i, i, i rekla bih da raste razumijevanje ljudi, kritičnost ljudi prema medijima. Iako ono kad te neko stalno preparira nekim informacijama prihvatiš i mi prihvatimo ja, ja, nešto. Da, ja mislim da čini mi se da statistike pokazuju nevjerojatno malo povjerenje da. u medije, općenito ali u Hrvatskoj posebice. Ali bojim se da nije tako jednostavno nego da, nego da ljudi čak i oni koji se izjašnjavaju da ne vjeruju medijima ipak podsvjesno upiju nešto pa od te slike stvarnosti. si stalno time prepariran. Ne, to je doista propaganda. Netko ne ih pita vjerujete li medije, ne. on kaže ne, ali zapravo, ali zapravo ipak, je, ipak je barem neke okvire poimanja stvarnosti paunutrio i po primi od toga što što su mu mediji tako. poslužili na da, tako. I na to se i računa stalnim stalnim prepariranjem, mislim, pričama, lijepim e, opisima. Da. Dobro, ali, ali to je vrijeme, evo, o, to je izazov vremena e, u kojem mi živimo i u kojem mi možemo, e, trebamo zauzimati stav i, i djelovati. E, reci, kako bi prokomentirao ovako veliki broj na lokalnim izborima neovisnih e, kandidata. Naravno, neki od njih su izašli iz određenih stranaka, ali doista ima e, jako zanimljivih ljudi koji su se uspjeli izboriti za sebe u odnosu na SDP i hadeze recimo Da, pa e, dakle, ono što su mediji željeli prikazati možemo kao neku skupinu entuzijasta spontano samo okupljenih oko jedne ideje koja ih sve nadilazi i došla je rušiti zlu prethodnu vlast. Koja je potpuno netočna jer su oni dio establishmenta u stvari bili, dobro? Tako nešto da. se doista dogodilo, doista se dogodilo na mnogim lokalnim je. razinama, recimo diljem Šibensko-Kninske županije ili općenito u Dalmaciji pa i u Slavoniji. Pa i, dakle, i u Zagrebačkoj županiji. U Zagrebačkoj županiji upravo tako, ljudi koji su istri, se spontano da. samo okupili, to su često mladi koji su pred tom dilemom ostati u zemlji ili otići i jedina mogućnost da ostanu je da nešto promijene na svojoj lokalnoj razini politički, a da nisu vjerojatno bi u roku od idućih, tijekom idućeg otići ciklusa iz otišli, otišli iz Hrvatske. Da. Tako da to imamo već neko vrijeme jer ljudima je sve velike stranke u Hrvatskoj, ove tradicionalne i HDZ i SDP, premda HDZ eto, imao je imao sreću, zahvaljujući vještoj manipulaciji pandemijom, poentirati i pobjeriti na prošlogodišnjim izborima, iz ciklusa u ciklus dobivaju sve manje glasova, ne samo zbog iseljavanja iz Hrvatske, nego zbog sve veće razočaranosti u politiku i ljudi ne žele biti vezani uz neke stranke i zato su neovisni kandidati. To se čak prenijelo i na neke druge stranke, recimo iz grupacije Možemo, mnoštvo njih je neovisnih kandidata koji su u tome i oni su sami po sebi platforma više stranaka, dakle, pa i Most, na primjer, ili Domovinski pokret, dakle, i Nino Raspudić, i Miro Bulji, i Marija Selak Raspudić u Mostu, ili, ili Ivan Penava u Domovinskom pokretu, to su sve neovisni kandidati koji ipak djeluju na nekoj zajedničkoj platformi, tako da je to značajka, suvremene hrvatske politike dakle jedna ljudi žele sačuvati nešto veću dozu neovisnosti nego da se pretvore u stranačke aparatčike i vojnike ali ipak se naravno uklapaju u neke šire komplekse stranačke jer drukčije teško mogu egzistirati na političkoj sceni a i s njima načelno dijele neke temeljne vrijednosti da i prirodno je u konačnici da želiš ako nešto si re realizirao na lokalnoj razini prirodno da želiš to onda proširiti i na druge sredine a onda ti je potrebna to povezivanje je, koje se onda oblikuje u stranku i koje je u principu naporno, teško je to, to da na cijeloj, u cijeloj zemlji gradiš infrastrukturu i stvari. A propos zadnje što se tiče možemo, ovi izbori u Zagrebu su pokazali da su oni de facto preuzeli SDP-ovu infrastrukturu i da su ljudi koji su prije glasali za SDP su sada, koji su se nalazili u odborima, u mjesnim zajednicama, u stvari samo Počeli glasati za možemo. To je zanimljivo. To me, to, tu isto nismo čuli previše analize to je oko toga. Meni je fascinantan da. psihološki fenomen da ljudi u uh, glavnim institucijama grada Zagreba, koji su vjerojatno strepili od dolaska Tomislava Tomaševića zbog toga što je on na protubandićevskoj retorici da. zadobio svoju popularnost, su mu tako spontano zapljeskali kada je prvi puta kročio unutra, dakle to, to, to pa da, je strašno. pljesak, pljesak Bambiću jučer, pljesak Tomaševiću danas, danas, danas. Je, je vrlo fascinantno nešto ako promatramo zakutke ljudskog uma. Pa ne samo to, uh, već i da osobe koje su vodile, sada jučer i smo mogli dakle u prvih dva, tri dana Tomaševićeve vlasti, ljudi koji su vodili financije i kulturu grada Zagreba godinama sad na jedan put se njemu dive, tumače kao da oni nisu sudjelovali u onome što je Bandić provodio. Da, primjerice Ljuština. Da, da, pa, da, da, bit će zanimljivo. I Kojić, gospodin Kojić, obojite, to, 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 to sad to na jedan su, put, to, evo, evo njih. Sad možemo uživo pratiti, kao inače u dokumentarcima, da. rituale udvaranja različitih životinja kako se paun udvara, sad ćemo pratiti kako se čelnici gradskih ureda, kako tako se udvaraju, udvaraju nove vlasti da. U, u gradu Zagrebu. Da, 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 pa to je, mislim, um, za, ja sigurno mislim da je jako dobro, uh, apropo opet kampanje, mislim da je jako korisno da smo na neki način uh, bili pripremljeni na to da razumimo tko su stvarno ljudi iz Možemo. Dakle, što oni stvarno su zastupali do kad nisu došli u poziciju moći i da je jako će biti korisno ih sad dalje pratiti. Evo, jučer ili neki dan je, neki dan je bila emisija, na prošli dan je bila emisija u kojoj je gospođa Benčić na izravno pitanje misle li povećavate režije, odgovorila nešto u stilu pa trudit ćemo se da ne. A mi isto vremeno smo u kampanji čuli da je voda u gradu Zagrebu i uplaćamo deset puta višu cijenu nego, nego što bismo trebali. Ja sam mislim to sam zapravo prije htio reći ali smo otišli u, u neke digresije najzanimljivije kod tih tijekova novca meni nije točno kako su oni potrošeni nego što to govori o njihovoj ideologiji jer cijela medijska slika stvorena u grupaciji Možemo sada je bila da je riječ o gotovo dezideologiziranim pojedincima da. kojima je samo stalo boriti se protiv korupcije, protiv bandičevskog štetnog modela a vladavine Zagrebom. To su mediji stalno tu sliku. Tako I, a, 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 opet s druge strane iz Ormara neprestano ispada ta ideologija. Dakle, i e, eko-zelena ideologija koja, mislim, naravno da je okoliš ugrožen, ali problematično je kada je se instrumentalizira za neke partikularne političke interese i svrhe i problematično je kako implementirati neke modele zelene politike u relativno siromašnim društvima gdje to znači poskupljenje života dakle, za, za, za ljude e ali htio sam reći kakva je to dakle ideologija koja iza svega stoji vidjeli smo i lezbijski sindikalizam i općenito progresivna ljevica to sam najsažetije što, što mogu reći koja dakle ne brine za radništvo. To se očituje i u tome kako se će se tretirati običan čovjek kada sve bude u skladu sa zelenim politikama i više struko skuplje nego, nego ranije. E, nego, nego, dakle neke nove vrste manjina, društveno ugroženih skupina i slično. I kada se Daniela Dolenec, naša nova dogradonačelnica, suočila sa nekim izravnim pitanjima o tome na N1 televiziji, da. ona je izravno rekla ne želimo o tome govoriti jer bi nam naštetilo prije izbora. Da. Da, to je nevjerojatno bilo. Ja sam pogledala tu snimku da nevjerojatno da... Samo otkrivajuće, čak zapravo i simpatično u otvorenosti i prostodušnosti kojim je to izneseno. Jednom prijateljskom mediju se povjerila. Nemojte me to pitati, jer ako me to pitate to će nam naškoditi. Da, To je bilo. Tako da to može biti krunski dokaz o tezi o zapravo skrivanju ideologije i stavljanju nekih neideoloških tema i pitanja u prvi plan. Da, ali... Dobro i mislim da je super da se to sad sve pokazalo za one ljude koje to zanima i koji to žele pratiti. A e, svakako mislim da je, ja smatram da je pozitivno da su ti ljudi koji su, e, koji su e, na neki način stalno druge optuživali e, da se žele, samo im je cilj politika. Samo, sad se na kraju pokazalo da je sva ta ekipa koja je funkcionirala kao para e, politička organizacija su izišli van. I, I ok, dobili su moć, građani su im povjerovali, pa je sad je dobro, sad ćemo ih vidjeti u uh, onome što oni doista jesu. Jel? Da, Tako da, da. to je, ja nekako ja sam uvijek pobornik toga da vidimo istinu. Isti, točno, točno. Iako ideologija zapravo koje su oni sljedbenici ili eksponenti, nažalost se ne može svesti samo na, samo na možemo, nego ja to Naravno. opet cinično vidim kao... Ono, koja je razlika između možemo i HDZ-a ili barem HDZ-a u tradiciji zadnjih 20 godina? Slažem se. Sanader, Kosor, Plenković Slažem sa kratkim se. karamarkom. Razlika je u tome što će, možemo uvesti neku progresivnu mjeru za dvije godine, HDZ će ju uvesti za osam godina. Sigurno. Da ne, dakle, rekla bih čak da su oni u onome što oni zagovaraju, uh, oni doista rade ono što uh, zagovaraju. Dok uh, i na tome, Uh, iako evo, zanimljivo mi opet, za kraj, opet mi je zanimljivo da je i gospođa Dolenec morala skrivat svoje stave. Dakle, oni su isto računali na glasove onih ljudi koji se ne slažu so, sa njihovim stavom da treba ukiniti priziv savjesti, da treba plaćati pobačaj iz uh, javnog novca. Da, dakle, um, odnos prema promoviranju LGBT-a kroz obrazovni sustav. Dakle, oni sami znaju da većina ljudi u Hrvatskoj, pa i oni koji su njima dali glas, to ne po dupiru. Ali da, im, ja se slažem s tobom da je uloga HDZ-a u stvari To tu je zapravo slično. To ključna, su, to su da, isti, isti, isti pipci, samo s nekim drugčijim Malo da, boju, stilovima da. i retorički, naravno, oprečni, da. ali sadržajno se razlikuju jedino po brzini koje bi provodili da. nove, nove mjere. Dobre. Dobre. E, puno ti hvala, evo Matija, naš razgovor je vrlo brzo evo, došao kraju, prije nego smo se sjeli si mi rekao kako u stvari si, e, kako tvoje i naravi, kakav si ti kao, e, kakva si osoba, u stvari taj medijski nastup i to nisu prirodno bili, kako si ušao u to razumijevajući da je to potrebno Pa evo ja ti želim reći jako mi je drago <laughs> Jako mi je drago da si išao u tom smjeru Mislim da je drago imati Nekoga poput tebe Ko promišlja stvari Na ovakav način u javnom prostoru Hvala, te. evo, hvala tebi Vama puno hvala dragi gledatelji što ste nas pratili Pozdravljam vas do sljedećeg primjeru